sveli. Ovo je demonstracija projekta, u natječaju pod nazivom očuvanje kulturne baštine u kojem sudjelujemo. Mi smo izradili nuklearnu elektranu u Černobilu. Sigurno se pitate da li Černobil pripada u kulturnu baštinu, ne pripada, ali velikim zalaganjem države Ukrajine na dobrom putu da to i postane. Mi smo se odlučili na ovu temu potaknuti trenutnim stanjem Ukrajine i nedavnim događajima oko same elektrane. Vidjela se važnost očuvanja same elektrane, te ovo samo jedan naš mali apel za ulazak elektrane na popis UNESCO-ih materijalnih kulturnih baština. Naš projekt se može primijeniti i na ostale građevine kao što su katedrala Notre Dame i Eiffelov toranj u Parizu ili Dubrovačke gradske zidine. Sad nešto o samom projektu. Korištena pločica Arduino MKF1000, senzor svjetla, senzor temperature koji radi na principu očitanja napona, pretvara pomoću našeg programa u vrijednosti temperature i pištola. Sve je isprintano na printeru Prusa Mini sa filamentom iz materijala PLA u različitim bojama. Sad će vam faliti serijski monitor gdje on očitava temperaturu i trenutnu razinu svjetlosti. Kada prekrijemo sa rukom kutiju, razina svjetlosti pada dok temperatura raste. Mi smo odredili temperaturu 29. Kada temperatura prijeđe tu granicu, pištalo zapišti. Mi smo se odlučili za ove senzore. Mogu se koristiti i drugi senzori, na primjer senzor dima ili senzor radijacije. Hvala na pažnji i dođenja.